Za priču o novom vinodolskom povijesti i zemljopisnim obilježjima nije bilo teško pridobiti pozornost polaznika hrvatske nastave u Somborskom hrvatskom domu. No dobro prolaze i teme posvećene književnosti i kulturi. Najzanimljivije su mi književnost i u suštini jezik, kada o hrvatskom jeziku, gramatika i tako to. Uz Darija na satu hrvatskog jezika i kulture u ponedjeljak je nazočno bilo 10 učenika. Još ih je toliko na predavanjima koje svaki tjedan drži nastavnik iz Hrvatske, Bruno Dronjić, koji radi polaznika u Somboru, dolazi iz Subotice. Vrlo mi je ugodno predavati ovdje. Imam samo riječi hvale i lijepo iskustvo za napomenuti. A kad je u pitanju sam rad, možemo navesti da se nastava predaje na tri razine, odnosno u tri skupine, prema trima različitim modelima. Od kada se ova vrsta nastave u Somboru organizira, domaćinio je mjesni hrvatski dom, sjedište Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Vladimir Nazor. Oni su posljednjih godina znatna sredstva uložili u opremanje prostorija za članove 7 svojih sekcija. To je pozitivno utjecalo i na broj polaznika sata hrvatskog. Kad stvarno nikakve uvjete nisu imali, onda smo ih imali troje. E sad kad se tu uložilo i kad se to malo i kad je tu sad stvoreni odlični uvjeti, sad se to vraća, adekvatno se vraća. Tako da je to pun pogodak po meni. I sad planiramo za ove najmlađe otvoriti, jer za koju godinu treba da imamo prvi razred, tako da će od tu doći novi kadrovi. Kraju ovog jednog sata nazočni su bili i predstavnici Hrvatskog nacionalnog vijeća, koji su polaznicima i njihovim roditeljima uručili nove udžbenike, kao i svjedodžbe i đačke knjižice za uspješno okončanu prošlu nastavnu godinu. Djeca dobivaju svjedodžbe iz Republike Hrvatske i isto tako učeničke knjižice koje se ovjeravaju pečatom konzulata i oni su jednog dana validan dokument za dobivanje državljanstva, za nastavak školovanja u Republici Hrvatskoj i generalno svakako da dobro nauče hrvatski jezik. Izaslanstvo HMV-a posjetilo je jučer i školu u Monoštoru, koju je za potrebe učenika hrvatske nastave uručilo udžbenike hrvatskog jezika s elementima nacionalne kulture.